Vidite li prezentaciju? Hvala, vidimo. Eto, dobar dan svima, sve vas lijepo pozdravljam. Ja sam Goran Zlodi, posebno mi je drago da eto na šestim danima ICARUS-a mogu u ime svojih kolega, kolegice Marine Vinaj iz Muzeja Slavonije Osijek, kolege Dražena Kušena iz Državnog arhiva u Osijeku i kolege Luke Marojevića iz Link 2 predstaviti ovaj interaktivni virtualni katalog izložbe Valpovački vlastelini Prandau-Normann. Evo, zbog kratkoća izlaganja mi smo se nekako odlučili da bude samo jedan predstavnik, odnosno izlagač. Eto, predstavio bih taj virtualni katalog kao svojevrsni primjer integriranog pristupa arhivskoj, knjižničnoj i muzejskoj građi u mrežnom okružju. I eto, prije predstavljanja samog kataloga još bih rekao nekoliko riječi i o samom suradničkom projektu, koji je kroz prikaz građe i gradiva iz baštinskih ustanova i prikaz društvenog konteksta pružio oslik društvenog, gospodarskog i kulturnog života Slavonije tijekom više od dva stoljeća. Dakle, radi se o suradničkom projektu baštinskih ustanova Osijeka i Valpova, Muzeja likovnih umjetnosti, Državnog arhiva u Osijeku, Muzeja Slavonije i Muzeja Valpovštine. Sve započinje velikim izložbenim projektom razotkrivanja muzejske, arhivske i knjižnične građe vlastelina Prandau-Normann. Izložba je održana istovremeno u sve četiri ustanove i otvorena je 22. ožujka 2018. godine. Segment izložbe prikazan u Muzeju likovnih umjetnosti u Osijeku predstavlja likovnu baštinu Valpovskog plemstva, znači privatnu zbirku, obiteljsku zbirku skupljenu kroz nekoliko generacija, koja se prvotno nalazila u Valpovačkom dvorcu. Ta likovna baština izložena je kako bi se prikazao način života bogate plemičke obitelji koja vodi raskošan životni stil u kontekstu lokalne zajednice. Muzej Valpovštine smješten je u nekadašnjoj obiteljskoj rezidenciji vlastelina u baroknom dvorcu Prandau-Normann u središtu Valpova. Obitelji su bile u posjedu dvorca od 1721. do 1945. godine i tijekom ta dva i pol stoljeća vlastelinstvo je dalo obilježje cjelokupnom kulturnom životu Valpova, ali i Slavonije i Baranje. Treba naglasiti kako je Muzej Valpovštine smješten u domu obitelji, stoga je ostavština prezentirana u autentičnom ambijentu. A predmeti iz inventara dvorca govore nam o svakodnevnom životu obitelji koja je njima bila okružena, o rafiniranom ukusu članova obitelji, ali i organiziranosti domaćinstva. Državni arhiv u Osijeku u svom dijelu sudjelovanja u ovoj izložbi, možemo reći izložbi s četiri izložbe, s četiri lica, iznose na svjetlo dana izbor dokumenata i drugog gradiva iz arhivskog fonda Valpovačkog vlastelinstva. I riječ je o jednom od rijetkih arhivskih fondova čije gradivo, iako tek djelomično očuvano, živo ocrtava ustroj, upravu i djelovanje vlastelinstava u širem okruženju, te život i rad vlastelina na području istočne Hrvatske u razdoblju od početka 18. stoljeća do 1945. godine. A Muzej Slavonije čuva brojne predmete vrijedne obiteljske baštine u povijesnom odjelu, odjelu umjetničkih obrta, numizmatičkog, etnografskog odjela, te u odjelu knjižnice. Sačuvana ostavština obitelji Prandau-Normann u Muzeju Slavonije svjedoči danas o životu i navikama vlasnika Valpovačkog vlastelinstva, njihovim interesima i ulozi u društvu i sudeći po bogatoj ostavštini Valpovačkih vlastelina, članovi obitelji uistinu se mogu nazvati bibliofilima, sakupljačima i donatorima. Izložbu su pratili i mnogi drugi događaji, promocije, brojna predavanja, edukativne radionice, te opsežni dvojezični tiskani katalog na engleskom i hrvatskom jeziku. A nakon završetka izložbe, projekt nastavlja svoj život u virtualnom okružju kroz uspostavljanja web sjedišta projekta,
koje je također dvojezično, te mrežni katalog, i eto upravo je u pripremi i implementacija engleskog jezika u sam katalog koji je trenutno prezentiran samo na hrvatskom. Također se u ovoj godini planira razviti platforma za digitalno pripovjedanje kako bi kustosi, arhivisti, knjižničari mogli dalje objavljivati brojne priče, brojna znanja o ovoj vrijednoj građi. Znači, ideja je bila da ustanove mogu stalno razvijati jedan rastući resurs kroz neki širi odabir predmeta baštine, znači predmeta iz drugih institucija, iz Hrvatske i inozemstva, bibliografija i slično, tako da eto, već su u katalogu neki predmeti koji nisu bili na samoj izložbi. I eto, tu moramo zahvaliti Ministarstvu kulture i medija koje je prepoznalo projekt i kontinuirano ga podupire. Dakle, web sjedište je dostupno na ovoj adresi. Tu je i neki temeljni podatkovni resurs, znači mrežni katalog, kojem je glavni cilj bio pružiti korisnicima jedinstven pristup baštini bez obzira gdje se ta baština nalazi, u kojoj ustanovi se ona čuva. A naravno, uvijek imate pouzdanu informaciju odakle pojedini predmet dolazi. I meta podaci i digitalni prikazi, digitalne reprezentacije predmeta kulturne baštine svih institucija koje surađuju, agregiraju se onda na zajedničkoj platformi Modular++. I evo sad primjer kako izgleda prikaz jednog pojedinačnog dokumenta. Evo ovdje vidimo jedan grb obitelji. Znači, uz fotografiju koja se može povećati, predmet je opremljen kataloškom jedinicom, uobičajenom po nekom pravilima struke, ali i funkcionalnom jedinicom gdje onda možete prema kategorijama podataka iz normativnog nazivlja dalje navigirati i istraživati sadržaj. Evo jedan primjer iz knjižnice Muzeja Slavonije Osijek i primjer iz Muzeja likovnih umjetnosti. Osim tog kataloškog dijela, u samu web stranicu, na samoj stranici pruženi su i različiti mehanizmi interaktivnog multimedijskog pripovjedanja, pa je tu prisutna i ova lenta vremena koja onda prati tu kronologiju vlastelinstva. Evo, recimo, ovdje vidimo jedan najstariji pečat vlastelinstva, i imamo poveznicu, neku kratku priču i poveznicu prema opet dokumentu na kojem se taj pečat nalazi, pa onda opet u katalogu možemo saznati više informacija. Tu je i genealogija obitelji koja je odnedavno interaktivna, pa onda za svaku od osoba u genealogiji možete jednostavno istražiti i saznati neke osnovne podatke i zatim opet dalje istraživati u katalogu. Sada bih još rekao par riječi o standardima i infrastrukturi na koje se ovaj prezentacijski sloj koji ste evo ukratko vidjeli, nisam želio s njime dužiti, aplikacija je dostupna na vašim računalima i na mobilnim uređajima, tako da to ostavljam vama. A ovdje bih iskoristio priliku samo da vas upoznam s nekim standardima, znači cijeli integracija je temeljena na ontologiji, odnosno SIDOK-ovom konceptualnom referentnom modelu koji je već nekoliko godina i ISO standard za ontologije u kulturnoj baštini, a naravno konzultirani su i pojedinačni standardi za pojedine vrste građe, a za razmjenu je iskorištena LIDO schema koja je isto vrlo harmonizirana je sa SIDOK CRM-om. Ovako to onda izgleda u pozadini, jel, za administratore sučelja. Ovo je primjer kako prikaza građe, kako ona izgleda u modular sustavu. Evo nekoliko primjera
a ovo je recimo primjer opisa pojedinog predmeta. Evo tu vidimo neke fotografije ili recimo opet primjer portreta sa formalnom sadržajnom obradom i slično. A ovo je taj modul koji se tako nekako naziva virtualne zbirke, odnosno služi za ponovnu uporabu sve građe koja je u bazi podataka, gdje vi evo, vidite s lijeve strane strukturu sadržaja neke izložbe, to može biti i struktura sadržaja recimo tiskanog kataloga ili nekog drugog izdanja u kojem se onda mogu oblikovati uvodni tekstovi i onda određenim redom kroz neki narativ, neki slijed pripovjedanja unijeti pojedini predmeti baštine. Izdvojio bih još jedan rezultat projekta, odnosno ovaj prikaz koji je napravio kolega Domagoj Tominac iz Muzeja Slavonije Osijek. Na ovoj adresi vam je dostupna prikaz dokumentacije i vizualizacije izložbe, ali i svih vezanih događanja i svih vezanih dokumentacijskih oblika, znači od hemeroteke do fotografskog arhiva, posebnih događanja, vezanih izložbi i tako dalje. Primjerice, mislim da se nakon ove izložbe još izložba dijelom pokazala i u Đakovu i još negdje. Tako da evo, mislim da bi vam to moglo biti zanimljivo da vidite da dobijete nekako širu sliku, cjelovitu sliku koliko je ovaj kulturološki projekt važan i koliki je njegov opseg. I eto, za kraj sve bih vas onda nekako u ime domaćina pozvao u Valpovo i Osijek tim se budu malo bolje prilike, a u međuvremenu vas pozivam da na ovoj adresi uživate u ovom vrijednom sadržaju. Eto, hvala vam na pažnji. Hvala Gorane i našim osječkim kolegama.